svako hvali svoje razdoblje Palaha. Svako može biti nostalgičar baš na tu foru, prve ljubavi, prve tuče i povraćanje i sve se prvo dogodilo dole i naravno da će ti biti u sjećanju to razdoblje i naravno da će ti ovi klinci od danas biti malo i čudniji, ta glazba im je malo gluplja i to oblačenje im je gluplje, ali šta ćeš, to je situacija baš kad često puta taj teret, to neko breme Palaha se nosi na taj način da budeš voditelj koji mora slušati prijašnje generacije kako govore u moje vrijeme.